glava 13. U taj će dan biti otvoren izvor domu Davidovu i stanovnicima Jeruzalemskim za grijeh i za nečistotu. U taj ću dan, govori Gospod nad vojskama, istrijebiti iz zemlje imena idolima, da se više ne spominju, i proroke i nečisti duh uklonit ću iz zemlje. I ako ko još uz proroku je, reći će mu otac njegov i mati njegova koji ga rodiše, nećeš biti živ jer si govorio laž u ime Gospodnje. I otac će ga njegov i mati njegova koji ga rodiše probosti što prorokova. I u taj će se dan stidjeti proroci svaki svoje utvare kad bi prorokovao i neće se ogrtati plaštem od kostrijeti da bi lagali. Nego će svaki reći, nijesam prorok, ratar sam, jer me čovjek najmi od mladosti moje. I ako mu ko reče, kake su ti to rane na ruku, on će odgovoriti, dopadoh ih u kući prijatelja svojih. Maču, ustani na pastira mojega i na čovjeka druga mojega, govori Gospod nad vojskama, udari pastira i ovce će se razbijeći, ali ću okrenuti ruku svoju k malima. I u svoj zemlji, govori Gospod, dva će se dijela istrijebiti u njoj i poginuti, a treći će ostati u njoj. I tu ću trećinu metnuti u oganj i pretopit ću ih kako se pretapa srebro i okušat ću ih kako se kuša zlato. Oni će prizvati ime moje i ja ću im se odazvati i reći ću, to je moj narod, a oni će reći, Gospod je Bog naš.